Dobar dan, ovdje Vint. Danas ću vam pokazati kako napraviti super tračnice za rudnik ili bilo što drugo. Kao prvo trebamo uzeti kamen, naravno trebamo crveni kamen, trebamo repetitor, trebamo gumb i naravno trebamo tračnice. I tražimo vagon sa škrinjom ili bilo što, obični vagon, stavit ćemo obični. Znači, prvo stavimo ovako ovdje kamen, ovdje stavimo tračnice s pogonom, stavimo obične tračnice i onda ovako koliko god želimo tračnice. Znači, sad samo pokazujem kako to radi. Ovdje ćemo staviti obične tračnice, ovako, kamen, e tako, moramo pokrenuti ovaj, e ne, stavit ćemo, ispod, e da, trebamo baviti od crvenog kamena ili da pokreće ove tračnice, tako. Malo laga, pošto ima drugih programa koji rade. Onda želimo ovako gdje, ovdje će nam biti vagon, znači ovdje ćemo staviti gumb, ovako višlje. I provučemo gore crveni kamen. Onda možemo ovdje isto tako napravimo. Maš, će on ražan. Sad ne znam hoće li biti premalo, mislim da ne bi trebalo. E tako, smo ovdje stavili gumb, jesmo. Sad stvar je kod ovoga da nakon 1-2, znači ovdje stavimo. To je vrlo važno da ovdje bude repetitor. I na drugoj strani isto tako. I tako i ovdje. Možemo reći, na primjer, ovdje je daleko negdje. Ovaj sad samo pokazujem kako. Znači, treba ići u krug. Tako. I sad trebalo bi raditi u ovoj veličini, ja mislim. Sad ako pošaljem tamo, sad ja odavde mogu i vratiti. Eto, to je to. E sad, kako to staviti u rudnik? Sada vidim gdje smo. Ovako, rudnik moramo kopati. Pet široko. 1, 2, 3, 4, 5, tako. I idemo i onda tako. Kopamo jedno tu otprilike ne više od 10 ovih
kako sjeme, sad ćem to. Ne više od 10 kocki ne smijem kopati. Tako prema dole i onda stavimo. Ostavimo 3. Tri kocke. Može ovako. Tako, tu ćemo sad onda ostaviti 3 kocke. Pogledat ćemo kako sad to. Znači tako ostavimo 3 i onda možemo opet kopati dalje. O, super. Da sam naišao na neki, šta je to? Nemam pojma. I tako kopamo dalje i vidimo se, ja sama. Vidimo se kad dođem do dolje, kad iskopam, da ne morate gledati to sve. I evo ja sam došao do, na primjer, to dna, ili to jest do mjesta gdje želim kopati. I sad, ako ste tu, postavimo ovdje, znači po, ne tu, po pola da nam ide ovako. Možemo tu stavimo tako i ovdje stavimo onako za dugme. Ovdje ide ova tračnica, pa obična, pa ovako, znači pogonska opet. I provučemo ovaj crveni kamen. Tako, i sad želimo 1, 2, 3, hoće li ići tako? Da vidimo, hoće li ići prema gore? Hoće. A da li će ići prema, ups, da li će ići prema dole? Dobro. Znači, mora biti ovako, 1, 2, 3, pa ovaj. Ili ne znam, može li, koliko bi sam rekao gore? Da li može 2 ići? Dobro, stavit ćemo 3, neka bude. I tako. I prvo želimo provući tračnice skroz do gore. A ja vas sad tije neću zamarat, pa ću samo prebaciti kad budem gotov. Pa se vidimo. I evo me, i sad znači kad smo gore provućemo tako tračnice. Ovako, možemo. Znači opet stavimo ovako. Ovdje je kamen. Dugme i crveni kamen. Tako, i rekli smo, znači može da pogledati kao može ići 2, pa ovaj. Sad dole, kako smo stavili, ovaj ide prema dole. Ta ide prema dolje, a ova ide prema gore. Na tu ovdje. I sad to provučemo skroz ovako do ovdje. I ovdje stavimo opet
Dobar, opet sam zabravio. Znači, ova ide prema dolje. Ne, prema gore, gore. Tako, ali je tako. Da, tako. Onda znači ova ide obrnuto. Znači mora ići u krug. I provučimo to ovdje do ovoga. To stavimo na 1, to jest ništa, to kako stavimo tako ne bude. I tako provučemo skroz do dolje, pa se vidimo kad završi. I evo došao sam do dolje, sad kad smo dolje možemo ovu stranu provući gore. Pa se vidimo kad završim to. I evo gotovo sam s time i zadnje što trebate napraviti je znači staviti u pogon ove pogonske tračnice. Znači ovako, stavimo samo, kopamo dvije dolje i jedno ovdje ispod i stavimo baklju crvenog kamena i to pokrene naše tračnice, to možemo vratiti nazad i stavimo tako i ovdje. I tako, gdje god bude potrebno, znači idemo eto, znači dolje radi, dalje ne radi, možemo ovdje staviti jednu. Idemo dalje. Možemo ovdje isto. Znaš šta je to uopće zakrpao kad ne trebam. Možemo ovdje staviti. I možemo ovdje. I sad je to sve u pogonu i sad bi to trebalo raditi, to je to. Stavimo ovaj vagon, pa ćemo se provoziti. I idemo gore. Čudni zvukovi. I gore smo. I sad ćemo vidjeti da li radi ono što bi trebalo, znači kad pošaljemo dolje. Trebalo bi se već stići i kad, pričekat ćemo još malo. I kad stisnemo ovaj dugme, trebalo bi nam poslati natrag gore. Jel ide? Ne dolazi do ove. Ovo bi trebalo onda staviti bliže. Hoće li sad? E, hoće. Dobro, sad bi trebalo isto, sad bi trebalo raditi. Jel dolazi dolje, dolje? No. Stavit ćemo da još jednu. Ovako. Aha, pa zato ne valja. Nešto sjeben. Stavimo. Ovako. Ovdje. Zašto ne ide do ove dolje? Zato jer ide,
ali sam naopako stavio. Zašto sam naopako stavio? Koji vrag je ovo? Ove treba polako ići. A one, onako. Sam da to popravim. Ja uopće nisam razmišljao o tome. Ja bi bilo lijepo zapratiti da ako neko ide pješke da tako i ove onda ovako. A jedan motor. Znači ovo su sad dobro namještene, da? Baš ono što sam govorio je bilo krivo. Tako, sad bi to trebalo raditi. Sad bi nam se trebalo vratiti to. Da, evo ide. A ako onda vratimo ovo kako treba ići, da vidimo. Znači, ovdje. Gdje je ova? Opet mi dolazi do one dolje. Znači, ovu sam izgleda pre... Pa ne može biti. Pa ovdje se ne spaja, da. Jel' ja se spaja? Jel' ide dalje? Ne ide. Znači, ovu moramo ovdje staviti. Mislim da bi tako trebalo. Da ne bi zajebavalo. Znači, jednu bliže. A vratit ćemo kak je bilo tamo. Komu jedan motor. Znači, ovu stavimo ovdje. I ovako. Znači, jednu dalje. I kad pošaljemo. Dolje. Vratimo gore. Znači ide. Idemo sjest. Idemo dolje, pa će mi dali od dolje valja. Tako pošaljamo gore. Sad, ako sve valja, trebala bi doći i dolje. Da vidimo. Očito ne valja. Ne znam gdje fali. Dođe do ove. A sada vidimo. Gdje smo mašili? Mislim da je gore, da, skroz. Znači ovdje, ovaj naopako. I ovu znači moramo pomjeriti jednu vamu. I tako, ovo nam je glavno da dođe, znači struja ta do ovdje da može pokrenuti vagon, ali da ne dođe do ove ovdje. Znači sad valjda. Idem samo zamijeniti baklju. Tako. Sad kad... Znači ovdje možemo onda staviti vagon sa škrinjom, na primjer. I možemo, na primjer,
stavimo unutra, iskopali smo crvenog kamena i te gluposti, na primjer to sve. I to svi pošaljemo gore. A gore si možemo napraviti ovako, to jest trebali bi ako ćemo za tor, ako ćemo sa škrinjom. Trebali bi onda gore ovako napraviti, znači pak i gore isto tu. Tu stavimo, treba nam škrinja. Gdje? Evo škrinja i ljevak. I stavimo škrinju prvo tu. A ljevak stavimo ovdje, ali moramo stisnuti shift, onda čučne i onda samo na škrinju. Sad možete vidjeti da ova dolje cijev pokazuje vamo prema škrinji, znači kad dođe ovaj. I isto gore, samo isto shift i stavimo tražnicu natrag. Znači kad nam dođe sa škrinjom gore, onda će tu stati normalno taj vagon sa škrinjom i spremati sve u gore, na primjer u škrinju. Sad kad stisnemo da se vrati. Tako ide. I sad na primjer to je gore i gore nam se sprema sve u škrinju. I to je to. Hvala na gledanju. Pozdrav.